Imamo ove godine, smo na kraju 18. godine doneli smo novu odluku o neizgrađenom građevinskom zemljištu. To je pogodnost koja nam je sada zakonski propisana, mogućnost znači da jedinice lokalne samouprave donesu tu odluku koja će to zemljište po vrsti upisano u katastru građevinsko, ali po nameni, na primjer voćnjak, njiva, livada, biti oporezivano kao poljoprivredno ili šumsko, znači imaće cenu poljoprivrednog umjesto kao do sada građevinsko. To su značajne razlike, znači bit će manji porez za te obveznike, nema njih mnogo, to su neke parcele u trećoj zoni, uglavnom preko 10 ari na potezima oko oboda grada, ali ljudi su se uglavnom žalili na visinu poreza jer je to zemljište nažalost oporezivano kao građevinsko, tu je zakon bio jasan, vrsta zemljišta građevinsko, mi smo cenu za građevinsku u toj zoni dali i obračun je urađen. Od ove godine ti znači obveznici imaju mogućnost, dobit će znači manje poreze za to zemljište. Mi ćemo gledati to da sve službenim putem sredimo, da te parcele znači pregrupišemo. Ukoliko slučajno dobiju, uvažavat ćemo rešenje po starom, da kažem, obračunu. Svakako ćemo uvažiti te promene jer odluka je na snazi za ovu godinu.